Lijepi pozdrav na početku VTV dnevnika iz kojeg izdvajamo. Predsjednik vlade Andrej Plenković u posjetu Varaždinskoj županiji. Denis Peričić i Ivan Vujec predloženi za nagradu za životno djelo grada Varaždina. I ove godine srednjovjekovni božićni sajam u Koprivnici s gotovo 100 sudionika. U posjetu u Varaždinskoj županiji boravio je danas predsjednik vlade Andrej Plenković. Potpisivanje sporazuma, polaganje temeljnog kamena, otvaranje nove zgrade. Sve to ispunilo je sadržajno prije podne premijera Plenkovića u Varaždinu. Boravak u Varaždinu Plenković je započeo u društvu svog domaćina župana Anđelka Stričaka u županijskoj palači na sastanku s gradonačelnicima i načelnicima Varaždinske županije. Tom je prilikom službeno potpisan ugovor za projektiranje regionalnog centra civilne zaštite. Centar za Varaždinsku, Krapinsko-Zagorsku, Međimursku, Koprivničko-Križevačku te Bjelovarsko-Bilogorsku županiju prostiraće se na 6000 četvornih metara na prostoru između istočne i jugoistočne Varaždinske obilaznice. U njemu će se nalaziti operativno-komunikacijski centar 112, vatrogasni operativni centar, garažno-skladišni prostor i drugi sadržaj, a investicija je vrijedna nešto više od 14 milijuna eura. Trenutno najvrijednija investicija u zdravstvu na području Hrvatske, ona je u izgradnju i opremanje centralnog operacijskog bloka Opće bolnice Varaždin. Premijer Plenković u društvu svojih domaćina položio je kapsulu koja je službeno značila početak radova na novoj zgradi, koja će spojnim hodnicima biti povezana s ostatkom bolnice u jedinstvenu cjelinu. Suvremeno opremljeni prostor jedinice intenzivnog liječenja, odjel za radiologiju, transfuzijsku medicinu, medicinsko-biokemijski laboratorij, heliodrom, samo je dio sadržaja budućeg objekta koji će doprinijeti većoj zdravstvenoj zaštiti za 300 tisuća ljudi sa sjevera Hrvatske koji gravitiraju prema Varaždinskoj bolnici. Ova investicija je ulaganje u zdravstveni sustav Opće bolnice Varaždin, ulaganje u bolju i kvalitetniju zdravstvenu uslugu, predstavlja značajan korak naprijed u modernizaciji naše bolnice. Centralni operacijski blok, opremljen sa 8 modernih operacijskih sala, omogućit će pružanje vrhunske medicinske skrbi svim našim pacijentima. Prije 20 godina ta investicija imala naziv dogradnja kirurgije. Danas govorimo o 45 milijuna eura, jednoj investiciji, 6 etaža, blizu 12 tisuća novih kvadrata. Govorimo o centralnom operacijskom bloku, a već sami naziv nas upućuje da je to jedno centralno mjesto koje će biti toplim hodnicima još dodatno povezano sa okolne 4 zgrade. A ovo centralno je bitno upravo zato jer želimo da u centru svih naših zdravstvenih ustanova bude čovjek, građanin Varaždinske županije, potrebita osoba, pacijent. Vjerujem da smo na dobrom putu. Od 45 milijuna eura, čak 43 milijuna bespovratna su sredstva Europske unije. Čestitke na tome što ste bili spremni u momentu kada smo se izborili za velika sredstva u okviru nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ukupno 10 milijardi eura, 5,2 milijarde potpuno bespovratne, 4,8 milijardi sa najpovoljnijim mogućim zajmovima, da ste u onom segmentu, onom stupu koji se odnosio na ulaganja u zdravstvenu infrastrukturu bili među prvima, čije projekta, to je ovaj centralni operacijski blok, bio spreman da bude uzet u obzir, a u konačnici i odobren da ga se financira. Centralni operacijski blok trebao bi biti završen do 2026. godine, kako je predviđeno Nacionalnim planom oporavka i otpornosti. Posjet Varaždinu Plenković je završio na svečanosti u medicinskoj školi u kojoj je službeno otvoren regionalni centar kompetentnosti inovativnih zdravstvenih tehnologija, te je ujedno proslavljena 65. godišnjica ove odgojno-obrazovne ustanove. Varaždinska medicinska škola ima dugogodišnju uspješnu tradiciju u obrazovanju zdravstvenih djelatnika, a sada će postati referentni edukacijski centar iz područja medicine za cijelu Hrvatsku. Mi svi znamo koji je nama cilj. Tajna je u kvalitetnim i kompetentnim nastavnicima, motiviranim djelatnicima, odgovornim i predanim administrativno-tehničkom osoblju, predanim, motiviranim, dragim učenicima, brižnim roditeljima, pozitivnoj školskoj klimi koja akceptira potrebu svakog dionika života i rada škole.
To su bazični koncepti na kojima počivaju naši rezultati. U modernoj, suvremeno opremljenoj novoj zgradi stručno osnaženi nastavnici pružat će velik broj programa cjeloživotnog učenja za već radno aktivne zdravstvene djelatnike, dok su za učenike razvili niz izvan nastavnih aktivnosti i novih kurikuluma. Provodit će i preventivne programe za lokalnu zajednicu, uključujući Centar za mentalno zdravlje djece i mladih. Sve je to rezultat dvaju projekata ukupno vrijednih oko 13,5 milijuna eura koji su osigurani iz fondova Europske unije, proračuna Republike Hrvatske i Varaždinske županije, a dio se kreditno zadužila škola. Govorimo o jednoj lijepoj priči gdje su i naši županijski uposlenici, uposlenici medicinske škole, zaista dali se od sebe da ovaj prostor ne bude samo građevina, nego da da jednu posebnu dušu i na tome vam čestitam. Govorimo o jednoj prelijepoj priči gdje je ravnateljica kojoj je osnovna djelatnost, znači da obrazuje kadrove, morala se primiti i tih građevinskih poslova, znati od prvog slova do zadnjeg na koji način izraditi jedan ovakav prekrasni centar. Govorimo o priči da svi koji ikad korače ovdje, odavde odu radosni i sretni. Mislim da je ovo fantastičan projekt, vrijedan projekt, više od 13 milijuna eura. Pametno smo iskoristili sredstva za koja smo se izborili na europskoj razini. Hvala naravno i županiji na doprinosu i samoj školi. Tu se vidi sinergija aktivnosti. Hvala izvođačima i onima koji su ovako dobro osmislili da jedan prostor koji je nekada bio dio vojarne u Varaždinu, koliko sam razumio, nakon niza godina u samostanu od 58. vi ste od 2006. ovdje, pa ste sad imali dvije godine pauze zbog radova i taman ste u 65. godini kad se obično ide u penziju, a vi ste dobili novi život. Ja moram priznat, puno toga sam obišao u Hrvatskoj ovih zadnjih skoro 8 godina, ali ovakvu školu još nisam vidio. I jedinstvena je, mislim da ste tu predvodnik. Nakon Varaždina, premijer Plenković sa službenim obavezama nastavio je u Čakovcu. Varaždinski gradski vijećnici utorak će na sjednici izabrati dobitnike javnih priznanja koja će se dodijeliti na proslavi Dana grada. Prijedlog kandidata je donio Odbor za javna priznanja. Koja će se imena naći pred gradskim vijećnicima, otkrio u našoj emisiji Varaždin Info predsjednik gradskog vijeća Lovro Lukavečki. Imamo tri razine, imamo nagradu za životno djelo grada Varaždina, dakle gospodinu Denisu Peričiću, književniku, prevoditelju, publicistu, imamo gospodinu Ivanu Vujecu za zasluge u promicanju prava osoba s invaliditetom. Dakle, to su što se tiče samih nagrada za životno djelo. Imamo i plakete. Plaketu grada Varaždina tu će dobiti OPG Podsedulić radi promicanja, odnosno unapređenja poljoprivredne proizvodnje. Turistička zajednica grada Varaždina, naša turistička zajednica koja je uistinu mnogo napravila u pogledu i promocije turizma i unapređenja turizma u gradu Varaždinu, ali i izvrsne zapravo, ja bih rekao, organizacije ovog 25. jubilarnog Špancirfesta. Imamo i športsko-ribolovni klub Varaždin, 110. godišnjica uspješnog rada na okupljanju članstva, unapređenju ribolovnog sporta i zaštitu okoliša u konačnici. Imamo i udruga za klasični balet Vindija za zapravo promociju i plesnog stvaralaštva u gradu Varaždinu. Zadnja zapravo, i nebitna je i plaketa grada Varaždina metalskoj industriji DD, dakle za postignute rezultate u proizvodnji. I u konačnici imamo medalju grada Varaždina posthumano gospodinu Branku Spevecu, dakle istaknutom djelatniku u kulturi. I imamo gospođi Hani Hegedušić, znamo našoj članici ansambla Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu. I imamo gospodinu Marijanu Seretiću, dakle vlasniku autolimarskog obrta Totem za dugogodišnji doprinos u razvitku gospodarstva u Varaždinu. Evo, imamo stvarno laureate koje je odbor procijenio da
zaslužuju nagrade, odnosno javna priznanja grada Varaždina, i očekujemo da će na ovoj sjednici to biti i potvrđeno. Dobitnika javnih priznanja je manje nego prijašnjih godina. Tako je, da. Mi smo nakon zapravo analize procijenili da bismo zapravo i podigli dignitet i nagrađenima i samim javnim priznanjima gradu Varaždinu. Odlučili smo u određenoj mjeri reducirati broj nagrađenih, ali nikako na taj način nismo umanjili one koji su do sada, važnost onih koji su do sada primali zapravo te nagrade, nego što više za naredno razdoblje ćemo podići taj dignitet. I drago mi je, evo, da je stvarno bilo i dosta prijava i da smo mogli odabrati one koje se smatraju da su doista doprinijeli gradu Varaždinu. U nastavku dnevnika donosimo pregled aktualnosti iz regije. Svečano je otvorena lokalna cesta Jagnjedovec Gornja Velika, koja se nalazi na najvišem vrhu Bilogore, Stankovom vrhu u općini Sokolovac. Županijska uprava za ceste modernizirala je ovu dionicu duljine 2500 metara u suradnji s općinom, a vrijednost projekta je 265 tisuća eura kroz javnu nabavu. Općina je sufinancirala 20% troškova, ostatak ŽUC. Načelnik Vlado Baška je tome prilikom istaknuo da je ovom investicijom skraćen put do Koprivnice za 7 km. U planu je daljnje javljanje na natječaje i javne pozive kako bi se modernizirali i drugi dijelovi općine, a trenutno se rade još tri ceste koje će biti gotove do Božića. Koprivničko-križevački župan Darko Koren čestito je vodstvu općine i ŽUC-u na uspješno dovršenom projektu. Dodao je kako je Sokolovac jedna od najvećih općina u županiji, a u skladu s time ima i najviše prometnica koje je bilo potrebno sanirati, odnosno modernizirati. Smatra kako su prometnice danas u neusporedivo boljem stanju, no s obzirom na to da ima prostora i za druge investicije, spomenuo je razvojnu agenciju Pora, koja je na raspolaganju jedinicama lokalne samouprave, istaknuvši kako se moramo okrenuti EU fondovima kao izvorima financiranja. Pohvalio je općinu kako se odlično razvija i kako je napravila veliki iskorak u podizanju kvalitete života svojih mještana. Strojarska i prometna škola Varaždin bit će prva škola u Hrvatskoj koja će dobiti simulator vožnje namijenjen za vozače motornih vozila, prvenstveno kamiona i kamiona s prikolicom. Ugovor o nabavi simulatora vožnje u Županijskoj palači potpisali su ravnateljica Strojarske i prometne škole Varaždin Snježana Klarić i direktor tvrtke ANIK DOO iz Novske Dominik Cvetkovski. U školi uspješno djeluje strukovni centar izvrsnosti iz strojarstva, a u procesu smo otvaranja strukovnog centra izvrsnosti iz prometa, koji obuhvaća praktikum za logistiku i špediciju, te praktikum za vozače motornog vozila, koji osim informatičke opreme uključuje i simulator vožnje. Osim što će biti namijenjen našim učenicima, škola će simulator koristiti i kod obrazovanja odraslih za zvanje vozača motornih vozila, rekla je ravnateljica Klarić. Razvili smo program koji omogućuje učenicima vježbanje osnovnih vozačkih tehnika. On uključuje simulacije različitih vremenskih uvjeta, poput snijega, kiše i leda na cesti. Posebno ističemo kinetiku pokreta koja omogućuje realističnu simulaciju situacija poput sudara vozila s divljači ili pada stabla na cestu. Simulator ima sustav za praćenje prometnih pravila koji upozorava na kršenja, bilježi ih i omogućuje analizu grešaka radi poboljšanja vozačkih vještina učenika, objasnio je Cvetkovski. Župan Anđelko Stričak pohvalio je novo ulaganje u obrazovnu instituciju koju je osnivač Varaždinska županija. Već samim time što prvi u Hrvatskoj uvodimo simulator u našu školu, dovoljno govori o kvaliteti rada naših obrazovnih institucija, ali i centara izvrsnosti iz znanja te centara izvrsnosti iz strukovnih zanimanja, gdje naši učenici na jedan novi, moderni način stječu nova znanja i vještine, a i odrasli imaju daleko veće mogućnosti cjeloživotnog obrazovanja, rekao je župan Stričak. Vrijednost nabave simulatora je nešto više od 67 tisuća eura, a sredstva je osiguralo Ministarstvo obrazovanja i znanosti. Već tradicionalno grad Mursko Središće organizira božićni sajam koji će se održati u nedjelju 17. prosinca s početkom u 14 sati na šetnici Svete Barbare. Tom prigodom pozivamo sve zainteresirane izlagače da se prijave za izlaganje ili prodaju svojih proizvoda i radova na Božićnom sajmu u Murskom Središću, koji će se održati na šetnici Svete Barbare. Na Božićnom sajmu organizirano je i druženje s Djeda Božićnjakom.
Zainteresirani izlagači i prodavači mogu dobiti dodatne informacije ili potvrditi sudjelovanje najkasnije do 15. prosinca na e-mail grad@mursko-sredisce.hr ili na broj telefona 040-370-771. Povodom obljetnice smrti Ivana Padovca, a u sklopu noći kazališta ovu subotu 25. studenog s početkom u 19:30, bit će održan koncert u koncertnoj dvorani Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu. Na koncertu će nastupiti Varaždinski komorni orkestar i gitarist Petrit Čeku, koji će izvoditi Padovčeva djela, a ulaz je za posjetitelje besplatan. Koncert organiziraju Turistička zajednica grada Varaždina uz suorganizaciju Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu, a pod pokroviteljstvom grada Varaždina i Ministarstva kulture i medija. Riječ je o završnici projekta Padovec, kojeg je osmislila Jasna Jakovljević uz organizaciju Turističke zajednice grada Varaždina i suorganizaciju glazbene škole u Varaždinu, Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu, Gradskog muzeja Varaždin te ogranka Matice Hrvatske Varaždin. Podsjetimo, grad Varaždin osvojio je titulu UNESCO-vog kreativnog grada iz područja glazbe, pridruživši se tako odabranom društvu gradova iz cijeloga svijeta koje se nalaze na UNESCO-voj listi kreativnih gradova. Varaždin je time postao prvi grad u Hrvatskoj koji se može pohvaliti ovom titulom. U organizaciji zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski u Varaždinskoj palači Hercer održana je panel rasprava pod nazivom Ispričaj mi svoju priču. U sklopu obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti, zajednica žena HDZ-a Katarina Zrinski grada Varaždina u multimedijalnoj prostoriji palače Hercer organizirala panel raspravu pod nazivom Ispričaj mi svoju priču, tijekom koje se, zahvaljujući mnogim sugovornicima, pričalo o iskustvima i naravno negativnim posljedicama ovisnosti. Kako je naglasila glavna organizatorica događanja i predsjednica zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski grada Varaždina, Sanja Tušek, panel rasprava bila je odlična prilika za otvorenu i inspirativnu razmjenu ideja i iskustava te životnih priča. Zajednica žena Hrvatske demokratske zajednice Katarina Zrinski u svom radu pokušava detektirati i pomoći u problemima modernog društva. Jedan od tih problema svakako je i problem ovisnosti. Studeni je mjesec borbe protiv ovisnosti, ali isto tako u studenom obilježavamo dane zajednica žena Katarina Zrinski. Ovim panelom željeli bismo osvijestiti probleme koje ovisnici imaju i kako im sport u tome može pomoći. Naši panelisti večeras su spremni s nama podijeliti najintimnije crtice iz svog života, pa zato vjerujem da će ovo biti jedna vrlo interesantna večer. U panelu je sudjelovala diplomirana socijalna radnica Danijela Vasović, koja ima bogato iskustvo u radu s djecom, čiji su očevi smješteni u kaznionici. Pozdravila je organizaciju panela jer naglasila je danas se malo govori o problemima s kojima se ovisnici moraju nositi gotovo svakog dana. Mislim da su korisni, ali ovisnicima malo ko danas govori. To je jedno ovako važno pitanje s kojim se niko previše ne želi baviti. Sve nekako se stavlja to pod tepih jer su rezultati rada sa ovisnicima nažalost vrlo mali. Malo se u biti malo društvo ulaže u takve osobe, a to je ipak problem koji je vrlo prisutan u društvu i koji je problem šire društvene zajednice, ne samo koje. Vasović je također kazala kako postoji mnogo metoda pomoću kojih se mladi ljudi mogu izvući iz pakla ovisnosti, no kako je ipak bolje raditi na prevenciji. Možemo puno o tome govoriti i raspravljati, ja mislim da je uvijek nekako najvažnije prevenirati problem, zato je važna ovakva jedna, recimo ovakav jedan događaj, da ljudi iz vlastitog iskustva o tom problemu govore, da se čuje ta svjedočanstva i da se pokuša utjecati na mlade naraštaje, da se ne uvađaju uopće u te probleme, jer iz tog pakla droge vrlo teško izaći. Događaj je bio posebno obogaćen prisustvom korisnika zajednice Čenakolo koji su podijelili svoje životne priče i iskustva. Zoran, koji ima 26 godina i dolazi iz Splita, tom je prilikom ispričao svoju priču kako je s drogom počeo u srednjoj školi jer se htio dokazati u društvu. Osim toga, istaknuo je kako su panel rasprave ovakvog tipa iznimno bitne. Vjerujem da je jako bitno, a prvenstveno i za moj život, da pričam o sebi, kako je to sve krenilo i gdje sam danas, što sam dobio u svome životu, novu priliku, novi put za novi život.
sve što sam prošao i baš ono Božju snagu i prisutnost u mome životu, a isto tako vjerujem da svima je dobro da čuju to, pa i mladima pogotovo, jer nekako misliš ono neće nikad mene to, sve dok ono se ne nađeš među dva zida zbog situacije, slabosti naših krkosti životnih, i vjerujem da je to bitno da čuje svak da nije sam u tome. Meni je to puno pomoglo, sam čovjek da je neko to proživljava isto kao i ja. Bio sam u paklu droge, to je trajalo nekoliko godina i sreća već tamo ono kraj 21. godine sam završio u zajednici, obitelj mi je pomogla da uđem, bio sam ono baš u raspadu sistema, jednostavno Split ulica, takav način života, sam se nisam mogao izvući iz toga. Zajednica, obitelj mi je pomogla i preusmjerila me u zajednicu i Bogu hvala, danas sam ono na dobrome putu. Na panelu su među ostalim sudjelovali defektologinja i socijalna psihologinja Orhida Morić, svjetska prvakinja u kuglanju Darinka Bunić, te ispred zajednice sportskih udruga grada Varaždina Anica Sitar. Panel raspravu nije propustila ni predsjednica zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski Varaždinske županije, Nadica Dreven-Budinski, kao ni župan Varaždinske županije i predsjednik županijske organizacije HDZ-a Varaždinske županije Anđelko Stričak. Na trgu doktora Leandra Brozovića ispred Muzeja grada Koprivnice održana je konferencija za medije na kojoj je najavljen ovogodišnji srednjovjekovni božićni sajam koji će upravo na trgu okupiti velik broj domaćih i stranih sudionika. Već prepoznatljiv srednjovjekovni božićni sajam po treći će put biti održan u Koprivnici vikendima od 9. do 26. prosinca. Na trgu doktora Leandra Brozovića ispred Koprivničkog gradskog muzeja okupit će se gotovo 100 domaćih i stranih sudionika, a posjetitelji će imati priliku uživati u jedinstvenim sadržajima. Cijeli ovaj prostor na kojem jesmo, plus zgrada muzeja, plus dvorište muzeja, nam je već postao pretjesan. Mi ćemo prvi put u Koprivnici imati gotovo 50 objekata, što kućica, što šatora, što razno raznih drugih nastambi, što pogona muzeja. Ne smijemo zaboraviti prekrasnu izložbu vinske kleti u podrumu muzeja, koja će također biti u funkciji, gdje će se uključiti naše udruge. Znači, što se brojnosti izlagača tiče, nikad nismo toliko imali izlagača, nikad toliko nismo imali u povijesti božićnih sajmova u Koprivnici. Po prvi put ćemo imati međunarodnu priču na božićnom sajmu srednjovjekovnom, jer će nam doći sudionici iz Slovenije, iz Češke, iz Rumunjske, pa čak i daleke Latinske Amerike, iz Venezuele. Doprinos manifestaciji daće i članovi udruge Anno Domini, koji će predstaviti stare zanate, a sudjelovat će i koprivnički mušketiri i haramije. Što se tiče starih zanata, ove godine imat ćemo kovača, lončara, košaraša, stolara, brusačara, kijaša, svjećara, pekara, slikara, mesara, kožara, medičara, tiskara, kaligrafa i još možda netko. Sigurno da će, osim starih zanata, i članovi povijesnih postrojbi, dakle koprivnički mušketiri i haramije, koji prošle godine dat veliki doprinos samom uspjehu srednjovjekovnog sajma. Dakle, opet će biti vatreni show i ona srednjovjekovna kupka koja je prošle godine doista veliki interes publike, posjetitelja je zazvala. Stolarsko će umijeće na sajmu pokazati i obrtnik Marko Solar. Govorim ko obrtnik i mislim da drugi obrtnici, OPG-ovi, poduzetnici su isto zahvalni što mogu se prezentirati, jer svaka prezentacija nama puno znači i moramo pokazati svoje proizvode, naravno. Ovo je sajam treći puta za redom, vjerujem da će biti jako dobro posjećen. Prva godina se pokazala fantastična, druga godina nešto malo slabije zbog vremenske prilika, ali vjerujem ove godine će biti fantastična i da će puno ljudi doći. Najviše je interesantno to da jako puno ljudi dolazi iz van Koprivnice i to je nama obrtnicima jako bitno da se na taj način prezentiramo. Adventsko će vrijeme u Koprivnici u sajamu potpuniti i Koprivnička bajka. Nekako smo ovaj 12. mjesec i advent u Koprivnici zamislili tako da svakako nastavimo tradiciju sa ovim srednjovjekovnim adventom, ali da sad nakon što je trg naravno obnovljen i imamo prostora za one klasične koprivničke bajke, napravimo i ovu drugu priču adventa kakvog, na kakvog smo navikli u gradskom parku ili na gradskom trgu.
Radno vrijeme sajma bit će od 16.30 do 20 sati, a u dvorištu muzeja bit će i ugostiteljska ponuda. U podrumu će se muzeja pak moći kušati vino od koprive. Gdje će naše tri udruge vinarske na sebe uzeti zadatak održavanja tog dijela manifestacije. Radi se o tri udruge, a to je Soviljnjak iz Rasinje, Sveti Vid Draganovec i Fran Galović Koprivnica. Evo i to je novost u cijeloj priči, da smo uključili i udruge vinara koje će biti dio naše manifestacije i naravno spomenuo sam koprivo i druge proizvode koprive na koje smo ponosni. Prethodna dva izdanja sajma, kako je istaknuto, posjetio je veliki broj ljudi ne samo iz Hrvatske, nego i Slovenije, Mađarske te drugih zemalja, a istom se interesu organizatori nadaju i ove godine. Bilo je to sve za danas. Nakon dnevnika pogledajte nova izdanja emisija Varaždin Info i županijske teme. Hvala na pozornosti. Doviđenja.